Naime, turistička zajednica općine Tkon, općine Tkon i Hrvatsko-talijanska udružna zajednica Rima. Večeras imamo otvorenje izložbe pod nazivom Food City, autora Gorana Kuzmanića i Darka Kere. Pa evo propuštam riječ Zrinki Bačić koja je zastupnička ovaj izložba došla. Dobro večer svima, ja predstavljam Hrvatsku udrugu Hrvatsko-talijanske zajednice Rima koja je osnovana prije godinu dana. Surađujemo već treći put sa općinom Tkon i turističkom zajednicom. Predstavili smo se 3 puta, također i općina Tkon u Rimu se predstavlja 3 puta. Moram reći da prvo naš rad sa ovom općinom je sa bivšim gradonačelnikom općine Tkon, koji je Danijel Kratićin. Počeli smo surađivati 2012. godine sa projektom koji je organizirano veleposlanstvo i tu se zove Hrvatski mozaik. Trajao je mjesec dana, bili su 5 otoka predstavljeno, od toga su bili veliki otoci Hrvatske koji je Hvar, Pelješac, Rab, Krk i otok Pašman. Prema tome, velika nam je čast da svake godine imamo ovu priliku da surađujemo sa turističkom zajednicom i sa općinom Tkon. Ovu izložbu će otvoriti gospodin Katićin, koji zahvaljuje u ime udruge Hrvatsko-talijanski mozaik, zahvaljujem. Također i 2 autora ove izložbe koji su izložbu prvu napravili u Rimu, druga je u Tkonu, sljedeća je 24.9. u Moliseu i krajem listopada bit će otvoreno na fakultetu u Firenici. Hvala. Evo par riječi, dakle ja stvarno se moram zahvaliti našoj dragoj Zrinki na njenoj energiji, na svemu što je za čitav otok Pašman, pa i šire, možemo reći i za Hrvatsku, pa i za Italiju napravila na povezivanju naša 2 naroda, naše 2 zemlje, naših općina, turističkih zajednica i naravno i turističkoj zajednici i Nadji, jer evo turistička zajednica je napravila danas jedan veliki događaj u čitavom mjestu gdje možemo čak vidjeti obrise tog nekog gradića ili grada gdje se lagano dobiva toliko kulturnih sadržaja da takvi obrisi možemo ih naslutiti bar. Dakle, Zrinka je već rekla, Hrvatsko-talijansko prijateljstvo udruga Mozaik je stara samo 1,5 dana, međutim Zrinka radi puno dulje, radila je u jednoj drugoj udruzi i stvarno ne bi sad ponavljao što je sve napravljeno, ali toliko energije i toliko dobrih pozitivnih veza između Rima i otoka Pašmana, o tome smo mogli samo sanjati i možemo samo se nadati da će se te veze još više razvijati. A što se tiče same izložbe, posebno mi je drago da je iz najvećeg grada Dalmacije, jednog uvrnutog grada i bisera koji je prilično uvrnut, ima jedan gori izraz, kako smo preveli naziv izložbe Screw City, a njega ćemo prešutiti ovog puta. Drago da su tu ta 2 mlada gospodina, Darko Kero i Goran Kuzmanić, koji svaki na svoj način, kao što možete vidjeti, jedan je dokumentarist, realist, koji nam dočarava te prizore grada koji je u nekim svojim segmentima stvarno uvrnut, a ovaj drugi, kao što vidite, je više abstraktan, gdje je Split prikazan iz jedne malo šire, skoro bismo mogli reći, svemirske perspektive, ako se smije usuditi tako nešto konstatirati, ali ne bi duljio. Zahvaljujem svima vama što ste došli. Vjerujem da će autori, da ćete imati možda koje pitanje za autore, da će oni puno bolje predstaviti svoj rad, osim što ih i njihova djela naravno predstavljaju. Znači, svima vam se zahvaljujem što ste došli. Nadam se da ćete ponijeti dojmove, da će ti dojmovi biti onakvi kakvi vama pašu. Hvala i evo, proglašavam izložbu otvorenu. Još nije riječ da kako i autor. Dobro večer, evo ja sam još nastavio pljeskat.
Ja sam Goran Kuzmanić, prvo bi se zahvalio svima što ste došli, zahvalio bi se organizatorima koji su omogućili da do ovog našeg druženja dođe. Dakle, iznimna mi je čast uz svog dragog prijatelja predstaviti vam ove naše fotografske radove. Ovi radovi nisu nastali slučajno. Riječ je o dva različita fotografska pristupa, o dva različita fotografska svijeta. Međutim, oni oboje na neki način komuniciraju, oba ta dva svijeta na neki način postavljaju ista pitanja koja svih nas možda negdje tište. Kako živimo u nekom brzom vremenu, toliko toga zanemarimo, jednostavno ritam je tako brz da zanemarujemo niz malih detalja, niz problema koji nas okružuju, pa se ja nadam da ćemo večeras svi malo stati na balon, da ćemo zajedno možda i doživjeti neku spoznaju, neka pitanja o našem okruženju, da sutra možda budemo i pametni. Eto, toliko od mene i zahvaljujem vam još jednom. Ja ću samo kratko, s obzirom da je ovo najvrlija prostorija u kojoj sam ikad bio. Dakle, imate s jedne strane za one koji vole crno-bijelo, s druge strane za one koji vole boju. Isto tako možete to gledati način za one koji ne vole boju i za one koji ne vole crno-bijelo. Ja se nadam da će vam se slike svidit, stvarno bi želio da vam se slike svide. Ja se nadam da ćete tu ostati, da nećete baš brzo otići, da ćete malo pogledati i to. I isto tako koji Goran se nadam da ćete ponijeti neke pozitivne dojmove sa ovog svega skupa i ja ću još jedanput zahvaliti Nadiju iz Rinki za samo onaj posao koji stoji iza ovoga, to je taj prašinasti posao koji nekoga treba obaviti, oni su to stvarno obavili na vrhunskog nivou. Također ću zahvaliti Danielu Katićinu na jako lijepo uvodnu riječi i šta vam drugo mogu reći, gledajte. Eto.